sabini su mu voz, što mi je odvodio daleko. Poveo sam moju familiju sa sobom, ali ponekad ih izgubim. U vatri ih osjećam blizu. Vrućina je ista u sve strane. Po neke noći imam sreću da se probudim u moju kući. Utvorim oči i još uvijek sam tu. Toliko pogleda, a ne uspijeva da se nađe ni sa jednim. I ono što je prečutano, i ono što niko nije vidio, sakupljamo ono što smo posejeli. O
ovdje smrt ne postojati. Korijenje drveća se spaja sa mojim sjećanjima. Kad dođe dan, zapalit ću njegove senke. Vetar i dim hoće me nositi nazad. Spavam na šina o jednu vuza koji više neće doći.